Da, ušli smo u zadnji tjedan, nismo naročito iznenađeni s tim. Što se tiče naših priprema, oni su u tijeku, uskoro ćemo objaviti ko će biti nositelji u svim izbornim jedinicama. Još pregovori su u tijeku sa nekoliko istaknutih pojedinaca. Ne mogu nešto više o tome sad govoriti, ali očekujemo rasplet ovaj tjedan. Što se tiče intervjua koje je dala europska tužiteljica za N1, rekla je da je premijer i njegove izjave su klasični školski primjer političara koji pred građane baca dimne zavjese i govori o tome tko je nadležan, a ne onome što je suština, a to je je li novac pokraden i tko je za to zaslužan. Kako ste vi shvatili te njene izjave? Je li to opomena premijeru da se više ne petlja? Pa moglo bi se tako shvatiti. Mislim da u HDZ-u postoji jedna velika tjeskoba oko tog najnovijeg slučaja. Neki čak spominju mogućnost uhićenja ministrice i slično, toga se očito boje. Što se tiče rada europskog tužitelja, rekao bi, samo mogu to pozdraviti, dakle nama treba više transparentnosti, ne manje. Nama treba zapravo više neovisnosti u tim postupcima, ne manje, a HDZ je naučio, nažalost, to je po mom uvjerenju dio nasljeđa iz komunizma, da politika uvijek se smije i treba miješati čak i u ovakve slučaje što evo u Europi, Bogu hvala, nije praksa. Prema tome, Plenković govori kao evropski političar kad je vani, ali kad je ovdje, više te stare navike su na snazi i stalno upozoravam na to, tako i gledam ovo povećanje plaća u javnom sektoru i produženje mjera, nije tajming slučajan, dakle puno toga je u službi HDZ-ovske kampanje, a taj isti Plenković stalno upozorava na populiste i slično. Možda je najveći populist među nama sam Plenković.